Pozdravljam članove uprave kompanije BH Pošte i koristim priliku da im se zahvalim menadžmentu pa i svim angažiranim uposlenicima koji su našli način da uveličaju uspješan rad Centralne banke Bosne i Hercegovine na način da su izdali poštansku markicu, odnosno marku, sa motivima naše zgrade po kome je Centralna banka Bosne i Hercegovine i Sarajeva prepoznata. Mi obilježavamo 25 godina uspješnog rada na način da očekujemo sa stabilnom valutom, stabilnim bankarskim sektorom, na što smo vrlo ponosni i radimo i dalje na tome i istraćemo i dalje. Poštanska marka posvećena zgradi Centralne banke izdata je u 10.000 primjeraka u nominalnoj vrijednosti od 1,50 km, i autor ove marke je dizajner BH Pošte, gospodin Abdullah Branković. Također smo onštampali prigodan FDC koverat izdanjem ove poštanske marke posvećene Centralnoj banci. Željeli smo ostaviti dokument i budućim generacijama kako bi nastavile baštiniti vrijednosti stabilne i uspješne Bosne i Hercegovine.